Evo, drago mi je da smo se opet nakon godinu dana okupili na jednoj presici povodom našega 34. maratona Stoje Valsaline, koji se ove godine održava 18. kolovoza. Ko već, on je već uhodan i znate manje više sve kako se to odvija. Naši plivači su od 7 do 77 godine, pa imamo i starije natjecatelje. Oni su raspoređeni u 9 dobnih kategorija. S tim kategorijama svako dobiva, najbolji troj dobivaju medalje, apsolutni pobjednici pehare dobivaju prigodne poklone, onda imamo pehare za najmlađe najstarijega sudionika maratona, a od ove godine smo osigurali jednu nagradnu igru za sve sudionike maratona, tako da evo, možda je to još jedan dodatni razlog da se ove nedelje još više priključi ljudi na maratonu. Lani smo imali 230 natjecatelja, rekord nam je 237 od 2011. godine, a rekorde staze drži Anja Trišić iz 2011. tako, sa 22.14, a u muškoj konkurenciji iste godine je bio Dario Lacković sa 22.10. Start je znači na kupalištu Stoja u 10 sati, prijava se zaprimaju od 8.30 do 9.45. Kotizacija za sudjelovanje iznosi 50 kuna, naravno imamo tu već dugo godina i predviđene obiteljske popuste za obitelji, tako da drugi član obitelji plaća 30 kuna, treći 20, a četvrti i više članova obitelji ako ih ima, oni plivaju besplatno. Kraj maratona predviđen je za oko 11.30 sati, nakon čega slijedi ručak za sve sudionike maratone uz grupu 3 Emanon. Onda oko 13.30 je proglašenje pobjednika, podjela medalja, a svake godine na kraju maratona imamo druženje sa našim najmlađim plivačima koji su ove godine krenuli u školu plivanja ovo ljeto, tako će oni svoje pokazno natjecanje šta su naučili kroz ovo ljeto imati u 17 sati isto uz zakusku i podjelu diploma i nagrada. Moram priznati da je mrvicu bolje, nije to je daleko od uvjeta koji bi ovaj grad trebao imati, koji plivači iz Istre općenito zaslužuju, iz Pule odnosno. Bilo je jako puno upisa ovog ljeta, jedno 50-ak do 60-ak nove djece, tako da evo, nadamo se da će to biti jedan razlog više da se napokon nešto pokrene u ovom gradu. Start je sa kupalište Stoja, dužina je negdje 1850 metara. Ove godine možda bude malo kraće jer kako je sad zatvoreno plivalište, onda će se ulaziti na ovaj prvi ponton. Ovaj maraton ću plivat iz razloga što ga plivam od kad sam mala bila. Inače da se bavim zapravo plivanjem više se ne bavim jer sam se zaposlila u školi, radim kao pedagog u Zagrebu i nemam više baš vremena za treniranje kao i prije. I stvarno sad plivam iz gušta. Nemam nikakav cilj rekord srušiti jer sam tad bila u najboljoj formi i mislim da nema smisla uopće niti spominjati taj rekord. Bavite se plivanjem i ovaj maraton je zapravo mini maraton koji može plivati svako ko ima volje za to. Ima jako puno plivača od stvarno tek početnika do seniora i veterana i mislim da je ovaj maraton prigodan za sve uzraste. Pa nemam neke posebne pripreme, ove godine sam krenula na faks, bilo je malo teže trenirati, tako da sad po ljeti radim ko spasioc, ne treniram nešto posebno, ali plivat ću kako i već 10 godina za redom. Pa samo da se bave sportom i da ne odustaju. Evo još jednom pozivamo sve ljubitelje plivanja, sportskog druženja, kao i sve one koji bi bodrili hrabre plivače tijekom utrke, da nas se pridruže u nedjelju 18. kolovoza na plivalištu Mornar.